Dragi naši pratitelji Infovodica, lijep vam pozdrav i dobrodošli u emisiju. Moj današnji gost emisija je profesor engleskog jezika i povijesti, dolazi iz Australije, a rodom je iz Tribunja, zove se gospodin Izidor Perkov. Gospodine Izidor, kako ste mi najprije? Ja dobro, kao ovdje svaki dan. Kako je ova korona kriza utjecala na vas trenutačno sad? Nije uopće. Ja sam kao normalno, živim svaki dan isto kao i prije. Ništa se nije dogodilo. Ništa se nije dogodilo? Ništa, apsolutno. Pratite epidemiološke mjere? Ja pratim sve te mjere, držim se podalje od ljudi, ne miješam se previše i tako dalje. Dobro, okay. Dugo godina ste bili profesor engleskog jezika i povijesti u Australiji. Možete li mi objasniti koje su prednosti i nedostaci samog školstva u Australiji naspram Hrvatskoj? Ima tu usporedbi dobrih, ima i tu i loših. Ja bih rekao da australski sistem, sustav, je nešto napredniji. Na koji način? Na način što je organiziran, nešto drugačije nego ovdje. I ono što studiraju, to je više slojevno. Drugim riječima, ti imaš samo jedan predmet, na primjer u srednjoj školi, koji je obavezan. Samo jedan. A preporučuje se da se, pored engleskog, to je engleski, i preporučuje se da se uzme, znaš, kao matematika, kao drugi predmet naš. Iz kojih razloga skoro se to preporučuje? Oni smatraju da svaki dječak ili student, studentica, ima pravo na najbolji stupnj naobrazbe do mature. Dakle, oni moraju birati, ako žele maturirati, najmanje minimum 4 predmeta, ali se preporučuje 6. Ako želi da postignu naš neki nivo i da uđu na sveučilište. Zato što kada sjediš nam za maturu i prođeš te ispite i oni te ispituju i oni analiziraju tvoje naše ishode. Uzimao ti samo ona četiri najbolje ocjene i oni te naš određuju kuda ćeš moći učiti nakon toga. Znači oni određuju, to da, je da. Škola određuje? Ne. Uh-huh. Ministarstvo daje naš, te ministarstvo na državnoj razini daje tu maturu, to je državna matura. Da? I mi koji to ocjenjujemo, ja sam bio jedan od tih također za državu, mi smo dali te razne ocjene i analize i ona bi preporučili da li taj dječak ili dječko ili cura može poći na sveučilište, zavisi koliko bodova se da dobili iz tih naših postotaka. Jer to se sve prevodi na bodove. Dakle, to je to. Što nam još možete reći o obrazovanju samom? Pa tamo je obrazovanje, znaš, kao što sam rekao, fleksibilno je. Fleksibilno. To jest, na primjer, znaš, imaš 8 područja, znaš, predmetnih područja, u osnovnoj školi i to se prenaša na srednju školu. Dakle, imaš, na primjer, humanistički smjer, imaš likovni, imaš matematički, imaš jezični i jezik je kao engleski, društvene znanosti i tako dalje. Dakle, imaš sve te naše grupacije predmeta i ti možeš birati opcije unutar tih predmeta. Naprimjer, društvene znanosti se sastoje od, na primjer, ekonomije, zemljopisa, povijesti, suvremenu povijest, drevnu povijest, staru povijest i računovodstvo i tako dalje. Dakle, to je dosta, znači, veliki, širi raspon, široki raspon i ti onda biraš unutar toga predmete. Moraš birati našu u tom smjeru, ako si u 8., 9. ili 10. razredu, biraš najmanje dva smjera, dva u tome. Biraš tamo u drugom, našu matematičkom smjeru, možeš nešto birati. Također, tako da do 10. razreda, krajem 10. razreda, moraš imati naš čitav niz tih predmeta. Naprimjer, imat ćeš nekih 13-14 predmeta. Okay? Nakon 10. razreda, ti pođeš u 11. razred, on sada više nije obvezan. Znači, do 10. razreda može, to je, škola je obvezna. To je, ali, znači, osnovno i srednje obrazovanje. Tako je. Ti moraš navršiti 16 godina prije nego možeš naš slobodno otići iz školskog sustava. 16 godina. Ali to znači da, a sada, na primjer, na istočnoj obali Australije, oni su to povik, znači, malo su unaprijedili, sada možeš završiti čak i 11. razred, obvezno, da bi mogao izaći iz školskog sustava.
završi školu sa 17 godina, tamo zato što škola počinje u ranijim godinama. Ti, na primjer, iđeš u predškolsku godinu sa 4 godine, sa 4 godine života. Onda ideš naš u prvi razred, imaš 5 godina. Dakle, kad ti završiš tih 12 godina, odnosno 13, ako predškolska se ubraja u to, onda imaš već 17 godina. Ili 18, zavisi kako to ide. Oni prvih, osnovna škola, plus onih prve tri godine, ovdje do 10. razreda srednje škole, to je obvezno, to se mora raditi. Ono drugo nije obvezno, ništa nije obvezno, znaš. Ti i ne možeš propasti, ti ne možeš dobiti jedinicu ili dvicu ili šta ja znaš, ići na popravni ili da moraš ponoviti. Nema ponavljanje, ti ne ponavljaš, ti ideš dalje. A na koji način se ide onda dalje? Ide se dalje, ali se onda se tvoja nauka ili tvoji predmeti se prilagođuju tvojim mogućnostima. Uh-huh. To jest, znaš, dobit ćeš možda i pomoćnicu, pomoćnika u školskom sustavu i znaš, oni će staviti u neki jednostavni smjer. Ali, znaš, i tako dalje. Pohađa li dijete isti razred koji je bio ranije? On će pohađati isti razred. Pohađati isti razred, ali na nižoj razini. Uh-huh. Tako da imaš naš isti razred, nekoliko razina unutar toga razreda. Da? Tako to, ok? Asistentima u nastavi. Sa asistentima u nastavi, da. Uh-huh. Ali ako si ti dijete za posebnim potrebom, to je nešto drugo. Dobiješ naš posebni školski razred, posebnog asistenta, posebnog profesora i tako dalje. Uh-huh. Sve to skupa, znači, to zavisi, znaš... Koliko u jednoj učionici ima djeca s posebnim potrebama? Do 10. razreda imaš pravo na 30, samo 30 je maksimum. A u 11. i 12. razred, 27 ti je maksimum. A inače, ti razredi normalno ne prelaze oko 15 do 18 studenata u 11. i 12. razredu našoj godini. U 3. i 4. godini, znaš, gimnazije kao ovdje. A na koji način se uopće radi sa djecom koja su nadarena? I koliko te djece može biti? Mi imamo specijalni program, imamo posebne program za nadarenu djecu. Od čega se sastoji taj program? Taj program je kao enrichment program, koji je, znaš, to je nešto što je došlo iz ministarstava. Oni su to već razradili, čitav program. Okay. I imamo posebno posebne profesore koje onda uzmu tu djecu unutar toga razreda i oni rade na njima, na njihove vrline ili na njihove mogućnosti, pluseve i tako dalje. To je normalno, neko koji je matematički nadaren ili u kompjuter, znanosti. Informatičar, dobar. Da, ili u jezicima, ili u muzici, glazbi. A što djecu zapravo najviše interesira? Od svih tih predmeta koje imaju u školi. Ovi dana najviše ih zainteresira tehnologija, znaš. Da. Tehnologija je velika stvar, kao što svi znamo zašto i kako je to. Bez nje ne možemo, ne samo to, to sada isto postaje obvezna nauka, koja se mora učiti i primijeniti preko svih školskih predmeta. Da. Svih. Tako, to nema, hoću li, neću li. A većina djece to vole raditi, onako, znaš, to njima lijepo. Mislite li da je ta tehnologija doslovce nužno zlo za današnju djecu? Ne. Ili ipak nije? Ne. To je još jedan alat da bi se usavršili ono što znamo. I da imamo veći pristup internetu i raznim virtualnim knjižnicama, bibliotekama, ovo je ono za kad rade svoje znanstvene radove, eseje i tako dalje. Jer tamo je ovaj emphasis, oni to oni se usredotočuju na znanstveni rad, na učenje i analizu, ne na bubanje. Tamo se ne buba. Tamo neće ništa proći ako bubaš nešto. Ti moraš dokazati da možeš nešto analizirati, evaluirati sa nekoliko strana. Dakle, moraš čitati ne samo školski udžbenik broj 1 ili 2, nego ići vani u biblioteku i imaš listu preporučenih knjiga i tako dalje koje mora uzeti i studirati. I mora opisati te radove. I ti su radovi veliki i oni sačinjavaju oko 25% završnih radova, posao ocjena za tu godinu.
Dakle, ti možeš, znaš, pisati eseje od 1500 do 7-8000 riječi, ali mora biti, znaš, u formatu kako preporučuje ministarstvo i referencija tih, znaš, biblioteka, bibliografija mora biti u formatu Harvard sveučilišta. A kako rješavate probleme vršnjačkog nasilja? Ima raznih stvari. Slušaj, svako ministarstvo, svako savjetna država ima svoj program kako se obnaš, kako se ponašati prema nasilju i što uraditi. Da. Ali svaka škola ima svoju fleksibilnost da stvori taj svojstven program, osobit program, ispod tog, znaš, njihovog programa i da ga prilagodi, znaš, na svojoj razini. Jer svaka škola nije ista. Ti si, ako ti živiš, znaš, na sjeveru Sidne, to je bolja školska, znaš, zona, djeca su obrazovani, oni su djeca, srednjoš, znaš, ljudi, znaš, koji su imućni i tako dalje, znaš, i imao neku svijest, znaš, o važnosti obrazovanja. A ako živiš na istoku, tamo onda to nije tako. Okay. Dakle, nasilje je veće što ideš dalje od sjevera prema istoku i zapadu, to je gore. Bi li to trebalo promijeniti? Na neki način. Ne, to radi, tamo to radi. Jednostavno zato što, znaš, mi smo bili zaduženi da držimo disciplinu u tom razredu. Apsolutno, mi smo bili također pod nadzorom da se to ostvaruje. Mi smo također imali te sastanke sa roditeljima, često u svakom kvartalu, i oni su imali pravo da te zovu i tako dalje. Dakle, znači, roditelj ima pravo vas zvati kad ste vi na godišnjem odboru. Da. I lijepo da se obrazloži što se događa i kako, na koji način. I kako postupiti prema toj djeci. Dođu specijalisti, imamo specijaliste, imamo našu u školi, svaka škola ima savjetnika za karijere, ima savjetnika za društvene probleme, psihologa i tako dalje. To je obvezno, svaka škola mora imati. Da, sve to imaju. Naš, i oni se našli, dođu, ali ako treba, znaš, još jedna psihološka potpora i podmoć, dođu izvani, opet neko dođe, pa se sastavno u grupi i onda se razčlani što se mora učiniti sa tim djecom, što je moguće. Ako on ne odgovara, ne respondira, onda drugi stupanj ti je poći da ga pošalješ u neku specijalnu školu, što ima specijalna škola, samo za djecu sa tim raznim nagonima i potrebama. Ako to ne radi, ili ga isključe iz sustava ranije nego da što navrši 16 godina, ili ga uputuje u neku drugu školsku sredinu gdje će sustav biti nešto drugačiji i možda biti nešto bolje za njega, za tog djeteta. I tko to odlučuje? Znači psiholozi, pedagozi? Da, oni to sve zajedno odlučuju sa ravnateljem škole. Kažemo, ok, više ne možemo, aj pošaljimo njega ili u tu školu ili tamo u neku drugu školu. U specijalnu školu ili u drugu školu, u drugoj regiji i tako dalje. Kako se zna da je neko sveučilište bolje, a neko lošije? Zato što na rang listi sveučilište na svjetskom sveučilištu naše rang listi, svatska sveučilišta su jako visoko rangirana i klasirana. Na primjer, Sydney University, Melbourne University, oni su visoki na rang listi, University of New South Wales i tako dalje. Znači, oni su tu. Dakle, oni žele tu poći, znači, u te škole. Ne samo to, nego oni privlače i privatne, znači, ne internacionalne studente. I to na 1000 svake godine. Dakle, oni su dokazali svoju vrijednost. A student koji je izuzetno dobar, bude poslan u Oxford. Znači, on je prošao tu maturu, dobio 100%. Čak je, znaš, kao niko drugi, kaže, imaš ovaj scholarship i naš, dobiješ ovaj tu stipendiju, ideš u Oxford za godinu dana. To je odlično. Odlično. Tako je, to je početak. Treba li to primijeniti i kod nas u Hrvatskoj? Pa mogli bi se, zašto ne, da daš nekomu postrka, znači, da uvažiš ono što su postigli naši i da im dadeš, znaš, malo stepenište gore, znaš, da ide dalje. A kako bi uopće trebalo našu djecu poticati na veće učenje? A to je kultura sredine i roditelja.
stvarno. Znači, želite reći da je to i jedna uređena država mora da to radi, znaš. Ne možete imati neurednu državu gdje se svašta događa, niko ne zna što se događa i ti će stvoriti, znaš, neko intelektualce iz toga. Možeš, ali to će biti sve nešto ad hoc, znaš. To samo po svoje sposobnosti taj jedan naš učenik će to napraviti. Ali kao većina, dobar dio tih učenika, to neće moći učiniti. To nije moguće. Koje su razlike obrazovanja u Australiji i ovdje kod nas? Što bi se uopće promijenili ovdje kod nas u Hrvatskoj? Čekaj, ovako, najprije ovako. Ljudi ovdje su izuzetno pametni. I to se dokazalo više puta, kad oni tamo dođu, odavde, onaj školski sustav, naša djeca koja dođu, naš, možda su bili u prvom, naš u šestom, sedmom, sedmom ili osmom razredu ovdje, dođu tamo, oni su izuzetno sposobni. Dakle, ovaj sustav njih uči, naš, onim osnovnim, naš, temeljnim znanjima koji su jako dobri. Oni to uče na pamet ovdje više manje, naš, više nego tamo. Zato što škola tamo više je naš, kako bi se rekli, naš, uključuje oni, logiku, želite to oni uključuju logiku, ali to ne dođe, znaš, samo po sebi, nego kasnije. E, dok ovdje, oni su više formalno obrazovani na taj način i oni započinju, na primjer, naše matematičko znanje ranije ovdje, naš, na većoj razini nego tamo. Ali to se sve izravna nakon naš 11. razreda, to sve izravna i postane nešto drugačije. Ali ovdje počinje tako. Dakle, to je dobra stvar. Ja bih rekao da škole tamo u Australiji i Novom Zelandu, gdje sam isto bio, da bi oni trebali također, znaš, učiti tu djecu tim naš osnovnim naš pojmovima puno jače i puno bolje, znaš, konsistentnije. Uh-huh. Apsolutno. Dakle, to je dobra stvar ovdje. Da. Jer bez znanja ne možeš ti analizirati, niti boje raspraviti o ničemu. Tako je. To je to. Malo prije ste spomenuli asistenta u nastavi, onih učenika koji su doslovce pod navodnike pali razred u tako Australiji. Je. Tako je. Međutim, kod nas se događa situacija da asistenta u nastavi imaju oni učenici sa posebnim potrebama. Je li to slučaj u Australiji ili ipak ne? Ne, ne. U australskom društvu pred nekoliko godina, sad je 15 godina, oni su pokušali integrirati studente sa posebnim potrebama u normalni razred i razred u nastavu. Neke škole su još i nastavile s tim, ali to nekako ne ide. Znaš, oni su uvidjeli su da je bolje da ih se odvoje u potpunosti, da se ti naš profesori i ti pomoćnici naš potpuno fokusirao na njih, naš, u njihovom naš okružju i da rade na njima naš posebno. To ne znači da su oni potpuno odvojeni. Oni su također naš uključeni u sport, na primjer, naš, i u likovne razrede i možda muziku zajedno sa drugima. Da. Ali ovo što se tiče te razredne nastave, to je posebno jer oni su tu najslabiji. I najteže se mogu naš koncentrirati zbog svojih raznih naš potreba i nedostataka. Gospodine Izidor, koji biste savjet dali našoj djeci, odnosno našim učenicima ovdje u Hrvatskoj? Pa slušaj, ja bih rekao da cijeni ono što učiš. To je jako važno, bez učenja nema ništa, nema budućnosti, nema ni ove države bez učenja. Znači, dobro školstvo je dobra država, dobra ekonomija u budućnosti. Ne moraš naš nastaviti i jednostavno se strpiti. Ljudi ovdje nisu strpljivi. Trebaš biti strpljivo, možeš biti strpljiv u sebi i nastojati što bolje da nešto učiniš i postigneš. To je važno. Da. To je to. Okay? Gospodine Isidora, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala tebi. Okay? Dragi pratitelji Infovodica, kao što je profesor Izido rekao, strpljivost je vrlina. Ja vas sve skupa lijepo pozdravljam i nastavite nam i dalje pregledavati Infovodice.